Poštovani slušatelji i gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Na početku smo novog tjedna i novih u ovom tjednu 4 emisije zbog blagdana koji nam pada na četvrtak, odnosno Tijelovo. No ovih 5 emisija bit će, odnosno 4 emisije bit će itekako raznoliko, a današnji dan, današnju emisiju otvaramo sa, ja se usuđujem čak reći, najdugovječnijom ravnateljicom neke institucije u našem gradu Karlovcu. Ona je Hrvojka Božić, inače ravnateljica Gradskih muzeja Karlovac. Dobrodošli. Još bolje vas našla. Lijep pozdrav vama i vašim slušateljima. Evo na početku, čestitke. Hvala. Velika ova stvar za vas. Mislim, biti ravnateljica toliko dugo godina, dobiti novi mandat ispred sebe, imam dojam da su stalno nekakvi izazovi u muzejima koji se tiču grada Karlovca. Bilo je tu puno promjena, puno se radilo. 2019. dobili smo i novi muzej na Turnju kojem također upravljate. Puno posla ima. Kako ostati i kako biti kreativan u svemu tome? Pa gledajte, nema neke posebne formule u tome. Da, puno posla ima, puno planova, puno toga i za nas. Sami ste spomenuli muzej grada Karlovca, ono na što smo sigurno svi ponosni, to je novi muzej Domovinskog rata. Tim muzejem pokazali smo i kao tim, muzejski tim, da zaista možemo napraviti suvremeni, novi, veliki muzej. Sad je to već obaveza. Obaveza je da te visoke standarde koje smo postigli u Muzeju Domovinskog rata preslikamo na ostale naše lokacije. Dakle, izazova ne nedostaje. Kad ste se počeli školovati, jeste li razmišljali o tome da jednog dana budete ravnateljica neke institucije? Ne. Moja prva struka koju sam završila, to je da sam profesorica hrvatskog jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu i cijeli studij sam se vidjela kao profesorica hrvatskog jezika, međutim, kako kažu, život piše romane, onda vas odvede sasvim u jednom drugom smjeru. Ja sam nakon toga i magistrirala, magistar znanosti sa muzeologije i tako sam evo završila u muzejima. Nekako i tu pokušavam, barem na kratko koliko imam vremena, pomiriti ove dvije struke, pa se bavim karlovačkim govorima koji su jedan jako zanimljiv i važan element naše nematerijalne baštine. Ja se nadam s vremenom da će biti više vremena da se tome posvetim. Zašto je taj karlovački govor interesantan? Pa interesantan je zato što je na našem području, dakle to je jedino područje u Hrvatskoj gdje se ravnopravno susreću sva tri narječja, i čakavski, i štokavski, i kajkavski. Kroz povijest možete vidjeti kako se njihovo područje povećavalo, smanjivalo, granice su se pomicale, ali cijelo vrijeme je ta kontaktna točka na njemu bila. I kad vi sad gledate neke karlovačke govore, onda vidite da je vrlo malo je čistih kajkavski, štokavski, dakle svi se oni miješaju i nadopunjuju. I to je nešto što je jako zanimljivo i fenomen je. Kaže ostatak Hrvatske da je Karlovčana jako lako prepoznati po govoru. Da, Karlovčani imaju ove široke vokale. Tako evo i ja dok sam studirala književnost, dakle već na dobar dan profesori su znali na kroatistici reći evo nam Karlovčanke. Je li to kompliment ili je to nekakva mana koju imamo u govoru? Što biste rekli? Pa gledajte, nikako ja ne bih rekla da je to mana. To je bogatstvo jezika. Dakle, svako narječje, svaki dijalekt možete prepoznati. Treba biti ponosan na to. Nema razloga da ne budemo ponosni, jer evo, to je stvarno jedna specifičnost karlovačka. I ja vidim, koliko sam se time bavila, da dosta Karlovčani vole. Dakle, zanima ih jezik, zanima ih način na koji su njihovi stari govorili. Kad istražujemo i bilježimo govore, aktivni su i stvarno nikad nema problema oko toga. Sjećam se negdje 2016. da ste ozbiljno radili upravo na ta tri narječja i istraživali hrvatski jezik na karlovačkom području. Čak je bilo govora o tome da će se raditi nekakva web stranica, mapa, karta gdje će svi moći biti upoznati od kuda što dolazi. Evo, gdje je stao taj projekt? Pa evo, na našim web stranicama Muzeja grada Karlovca možete pratiti karlovačke govore. Mi smo to prezentirali i prikazano je i područje pojedinih govora i osnovne karakteristike. Naravno, to planiramo ove godine proširiti jer smo još nekoliko punkta istražili, a u konačnici radovalo bi me kad bi u neko vrijeme objavili monografiju. Ali o tom potom.
Pa dobro, možda ako ne ove, već sljedeće godine. Vaš mandat počinje u rujnu 2022. Vi ste bili jedina prijava za ravnateljicu gradskih muzeja. Je li vas to žalosti da baš nitko eto nije konkurencija? Pa bilo bi zanimljivo. Bilo bi zanimljivo imati konkurenciju, ali evo, tako je bilo, zaista nije se nitko javio na natječaj. Uh-huh. Što mislite, koliko dugo još možete obnašati ovu dužnost? Hoćete se i po kraju ovog novog mandata koji će početi u rujnu javiti za sljedeći? A to je sad stvarno teško reći. Ja nekako evo i ovo sve vrijeme funkcioniram na način da se javim na tekući mandat i moj plan, moj program rada obuhvaća naredne 4 godine. A što će zaista biti nakon te 4 godine, teško je prognozirati. Razmišljam u ove 4 koje me slijede. Što ste napisali u ove 4, što planirate ostvariti kao cilj? Pa evo, ja bih samo kratko, možda u par natuknica, program je dosta opširan, ali ono što bi svakako naglasila, to je ono što zajedno sa svojim kolegama u muzeju želim realizirati, to je Gradski muzej Karlovac na Strossmayerovom trgu, uređenje, kompletno uređenje zgrade, dakle vanjsko, unutarnje uređenje i novi suvremeni postav. To je nešto što je, kako kažu sada, izazovno. Puno je tema, puno je značajnih događaja u karlovačkoj prošlosti, a Gradski muzej Karlovac i njegov prostor je relativno mali i relativno ograničen. Zahtjeva će veliku suradnju širokog tima ljudi da postignemo, kao što sam rekla, ono što smo pokazali na turnju da znamo, da sada i na ovoj središnjoj matičnoj zgradi pokažemo. Dakle, nekako mi je u fokusu novi stalni postav Gradskog muzeja Karlovac. Evo, ovo je sad prvih 11 milijuna kuna što smo dobili za konstruktivnu obnovu, je jedan dobar vjetar u leđa da krenemo u rekonstrukciju zgrade, tako da sam optimistična što se toga tiče. Drugo, ono što mi je također nekako u fokusu, to je svakako stari grad Dubovac. Mm-hmm. Dubovac je posljednja u nizu ustrojbenih jedinica koje su muzeji grada Karlovca dobili i Dubovac vidim kao mjesto susreta kulture, kao mjesto suživota i udruga i drugih institucija, nekako kao jedno središnje ishodišno kulturno mjesto, kako je Dubovac ishodište Karlovca, pa da i kulturu vratimo na taj način na stari grad Dubovac. Dubovac vole Karlovčani, Dubovac vole turisti, on je nekako važna turistička točka i sad jedna kulturna nadogradnja koju mu želimo dati u narednom razdoblju i učiniti ga zaista prepoznatljivom i poželjnom lokacijom. Ono što također u muzeju je važno, to su ova pametna i tehnološka rješenja, znači ovo što stalno govore digitalno i zeleno. Postali smo prvi pametni muzej u Hrvatskoj. Plan mi je to nadograđivati u smislu razvoja temeljne, prvenstveno temeljne muzejske djelatnosti, a onda i odnosa s posjetiteljima i našeg odnosa prema potencijalnim posjetiteljima, jer rad s korisnicima je posebno važan u muzeju. Dakle, muzej ima svoj temeljni rad, a to je prikupljanje baštine, svjedočanstva, predmeta, njihovo izlaganje, ali u fokusu nam je ipak treba biti naš korisnik. Onaj koji je sad korisnik, ali i razvoj buduće publike. U tom smislu želim kreirati programe koji će ići ciljano prema određenim skupinama posjetitelja, a posebno prema onima koji još uvijek nisu uključeni u naše programe. Dakle, osobe na turnju, recimo, imamo prilagođene programe i za osobe sa smanjenom pokretljivošću i za slijepe osobe, na drugim lokacijama nemamo i u narodnom razdoblju svakako na tome želim poraditi. Evo, za kraj prvog dijela emisije, na prava hrvatska riječ, target, ciljena skupina, evo, mladih. Koliko je mladima interesantan Gradski muzej? Mi smo, recimo, sad u posljednje vrijeme, dakle, naš pedagoški program, pedagogija u muzejima se u posljednje vrijeme posebno razvija i ona je prvenstveno usmjerena na korisnike. Kad govorimo o našoj muzejskoj pedagogiji, mi smo najviše okrenuti prema djeci, prema školskoj djeci, i tu imamo velike pomake. Dakle, ne samo škole, nego i vrtići i osnovne i srednje škole zaista muzej prepoznaju kao mjesto gdje djeca puno toga mogu naučiti na jedno malo drugačiji način. Recimo, naš program gdje mi govorimo o ilirizmu u Karlovcu, popularan je program i za
Karlovačke škole, ali već sad i za šire zagrebačko područje. Naravno, najveći iskorak u radu sa djecom i s mladima, to smo napravili u Muzeju Domovinskog rata, posebno u suradnji sa Vukovarom i Ministarstvom branitelja. Nažalost, korona nas je malo u tome omela, školske grupe jedno vrijeme nismo imali, oni su nam se sad u proljeće vratili i nekako kad vidite muzej pun djece, onda vam je to onako drago, jer znate da ste na dobrom putu. Idemo na kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana, gospođa Hrvojka Božić danas je moj gost. Pitanje za vas, koji je najposjećeniji od svih muzeja u gradu Karlovcu? Muzej na Turnju. Muzej Domovinskog rata na Turnju je definitivno najposjećeniji, a nekako odmah uz bok slijedi Stari grad Dubovac i izložba u Braničkuli. Evo, vidjela sam da je pun kufer HR baš neki dan objavio priču o Starom gradu i stalno zapravo ti nacionalni portali pišu o gradu koji je pun povijesti. Je li to nešto plaćeno od vas, od strane muzeja, ili su stvarno prepoznali koju kulturu Karlovac ima? Pa jedan dio naravno uvijek ima marketinških aktivnosti koje radimo, međutim što se tiče i Dubovca i Muzeja Domovinskog rata, daleko veći dio je ovih neplaćenih oglasa, dakle zaista ljudi kad dođu, pogotovo i novinari kad dođu i posjetitelji kad dođu, svjedoče o tome da je riječ o kvalitetnim, o dobrim muzejima, odnosno o dobroj baštinskoj lokaciji kao što je Stari grad Dubovac. Znate, koliko god vi ulažete u marketing, onaj najprimitivniji, najosnovniji marketing, a to je onaj od usta do usta, neposredni je uvijek najbolji. Muzej Domovinskog rata, davno još dok sam pisala magisterij, onda sam čitala kao muzej je uspješan ako ga prihvati lokalno stanovništvo. Moram priznati da mi je to cijelo vrijeme bila neka misao podsvjesna o kojoj sam razmišljala dok smo gradili Turanj i bilo mi je bitno da ga Karlovčani prihvate. Raduje me što su ga prihvatili i što Karlovčani su stvari najbolji promotori muzeja, jer oni svojim prijateljima, kolegama, posjetiteljima koji dođu, ti su koji predlože da obiđu muzej na Turnju i nekako taj dio se sad zahuktao, zakotrljao. Ima li možda neki postav ili nešto što je povezano usko sa gradom Karlovcem kao povijesnom baštinom što biste htjeli izložiti u Gradskom muzeju, a niste još do sada? Pa jedna od tema, evo, koju sam spomenula, to je svakako ilirizam. Karlovac je bio važno središte u doba ilirskog narodnog preporoda i nešto što bih željela bi da u nekom trenutku zaista napravimo tako veliku izložbu. Imate li dovoljno prikupljenih podataka i materijala da to može biti izložba? Pa gledajte, kad se rade velike muzejske izložbe, onda u pravilu treba barem godina do dvije za njenu pripremu. Najprije naravno prikupljanje podataka, pa djelomično je prikupljanje predmeta, ili predmete imate, trebate ih još restaurirati, konzervirati, pripremiti. To je ono o čemu često govorim, što naši posjetitelji ne vide, da muzej nije samo onaj neposredni proizvod koji oni dođu vidjeti, nego čitav niz procesa koji su mu prethodili. Muzej ima svoje temeljno poslanje, a to je prije svega prikupljanje predmeta i svjedočanstva baštine, pa onda čuvanje, pa bilježenje, pa istraživanje i onda u konačnici prezentacije, ili kako u novije vrijeme sve više govore, funkcija komunikacije. Jer izložbe više nisu samo prezentacije, oni su jako često sada i komunikacija s posjetiteljima. Tako da za sve muzejske izložbe, kad ih gledate, prestojilo je značajno arheološko, arhivsko istraživanje koje do njih dovodi. Je li teško upravljati različitim institucijama u smislu zgrada? Imate Stari grad Dubovac koji je iz privatnog postao ponovno državno, odnosno gradsko vlasništvo, onda imate eto novi koncept muzeja kao što je Muzej na Turnju, pa imate Gradski muzej. Je li teško zapravo upravljati na način da povežete sve to skupa u jednu priču? Pa u svakom slučaju složeno je. Složeno je zato što, ovo što ste rekli, svaka lokacija ima svoje specifičnosti. Imate galeriju Vjekoslav Karas koja izlaže djela suvremene umjetnosti. Imate Stari grad Dubovac koji je kompleks
za sebe. Dakle, on je jedna kompleksna baštinska ustanova koja ne samo da ima neke izložbe ili programe u starom gradu Dubovac, već je on sam spomenik. Dakle, Dubovac je karlovački najstariji spomenik kulture. Zato sam ja i rekla da vraćamo kulturu na stari grad Dubovac na neki način na ishodište karlovačke kulture. Mm-hmm. Karlovčani su preko Dubovca učili što je spomenik kulture. Dakle, to je onda imate muzej Domovinskog rata koji je specifičan, ne samo da je suvremeni, muzejski, dakle drugačiji postav, nego je to muzej koji govori o suvremenoj povijesti. Dakle, većina ljudi, pogotovo Karlovčana, kad dođe na Turanj se prepozna dijelić svog života, svoje obitelji. Nastajanje tog muzeja, on je nastajao praktički, svi smo ga skupa gradili. Hrpe ljudi su sudjelovale, razgovarale, podijelile svoje svjedočanstvo. Posebno je dobro osjećaj kad vam ljudi obiđu muzej i vrate se nakon 2-3 dana i donesu neki svoj predmet i kažu, ne znam, ovo je neka moja spomenica, ovo je moja uniforma, ovo je nešto što mi je bilo jako vrijedno i što sam sve ove godine čuvao, ali evo sad sam našao mjesto gdje bi to želio trajno pohraniti. To je nekako nama jako drago, to nas veseli, znači da su ljudi prepoznali to mjesto. Mi želimo da taj muzej bude zaista neko živo tkivo koje će se dalje razvijati, koje će se istraživati. Suvremena povijest, to je nešto što još traje praktički. I onda je ovdje naravno u Karlovačkoj zvijezdi Gradski muzej Karlovac, nama posebno drag, to nam je matična kuća. Da, složeno je funkcioniranje svih tih ustrojbenih jedinica, ali ono što je privilegija rada u muzejima grada Karlovca, to vam je sjajna ekipa i sjajni tim ljudi. Bez obzira da li govorim o pomoćnom tehničkom osoblju, stručnom tehničkom osoblju, da li govorim o stručnom osoblju u smislu kustosa, muzejskih pedagoga ili pak ovom administrativnom osoblju, zaista ljudi su motivirani, ljudi vole muzej, muzejski rad i u takvom okruženju puno lakše i postići rezultate. Ovako objedinjeni pod muzeji grada Karlovca, postoji li ovakav način upravljanja i u drugim dijelovima Hrvatske? Da, ima. Dakle, imate recimo muzeje Hrvatskog Zagorja, imate Dubrovačke muzeje, a evo neposredno nakon nas i Zagrebačke muzeje. Dakle, postoji takav način funkcioniranja, nije čest, ali ima ga. Idemo još jednu kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Nakon kratke pauze reći ću vam samo da treba itekako pohvaliti ne samo rad ravnateljice gradskih muzeja, nego i svih djelatnika. Naime, njih je 30-ak i vjerujte da na ove sve lokacije gdje su raspršeni, izrazit ću se tako, nije lako odraditi sav posao, ali ono što je ravnateljica ranije spomenula, uz dobar timski rad, uz ljudskost i uz posvećenost poslu je sve moguće. Evo za kraj, vi ste se naravno pridružili i Zvijezdanom ljetu, manifestacije koju već imamo nekoliko godina, isključujem sad koronu, pravit ćemo se kao da nikad nije postojala. Kako i na koji način ste se uključili ove godine u Zvijezdano ljeto? Pa evo, muzeji grada Karlovca na svim svojim lokacijama su se uključili u Zvijezdano ljeto, ipak je to dan našeg grada. Pa tako, evo, na Strossmayerovom trgu otvaramo izložbu Licitari. Dakle, nešto više ćemo reći o tome što su licitari radili, što licitari sada rade i o toj povezanosti između urbanog i ruralnog dijela, a i prilika nam je da pokažemo dio bogatog fundusa etnografskih zbirki. Osim toga, na Strossmayerovom trgu ugostit ćemo već tradicionalno sada osnovnu školu Grabrik sa njihovom izložbom, ovog puta izložba posvećena ribama karlovačkih rijeka i pokojom sirenom. Uh-huh. U muzeju će naravno vezano uz to biti i prigodne radionice tijekom trajanja karlovačkog ljeta i ono što nam je također posebno drago, imat ćemo promociju monografije Čuvari tradicije naše umirovljene etnologinje gospođe Jane Mihalić, gdje govori o povijesti svjećarstva i medičarstva na karlovačkom području. Što se tiče galerije Vjekoslav Karas, Hrvatski trijenale završava. 4.7. selimo u Meštrovićev paviljon u Zagrebu.
pa ćemo dio Karlovačkog ljeta proslaviti evo i u Zagrebu, a ovdje ćemo otvoriti izložbu Karlovačke likovne umjetnice koja doduše trenutačno živi u Guamu. Riječ je o Ireni Kečkeš i o drvorezima velikih formata sa video legendama o tome kako su ta umjetnička djela i nastajala. Što se tiče Muzeja Domovinskog rata, on će biti naravno otvoren za posjetitelje uz stručna vodstva, a na Starom gradu Dubovcu, vezano uz Dan grada, imamo izložbu koja je već tamo postavljena, to su priče, pjesme, tajne, pa će u sklopu te izložbe biti prigodni koncert Singerlica. Također, evo, okušat ćemo se i zajedno s našim partnerom Radarom DOO u prezentaciji filmova. Dakle, na Starom gradu u Dubovcu imat ćete prilike vidjeti filmske produkcije filmova nastalih 2021. znači 22. Riječ je o filmovima Elvis, biografski i glazbeni film, Lucu, jedan malteški film, i Crni telefon, horor, prigodno za Stari grad Dubovac. Projekcije će biti besplatne. Naravno, prije toga će biti komercijalnih filmova, ali ovaj dio poklanjamo gradu Karlovcu, odnosno karlovačkim građanima Karlovca. U sve to, evo, imamo sad i u utorak, dakle sutra gostujemo u Zagrebu, također još jedna izložba, riječ je o izložbi od Karlovačkih novih vrata do Novog Karlovca, gdje ćemo progovoriti o ovim zadnjim arheološkim istraživanjima Karlovačkih vrata, ali isto tako o istraživanjima Orlice, odnosno projekta baroknog Karlovca koji treba biti planiran kao najveća tvrđava na području Hrvatske. Kažu da je Karlovac pozornica za zvjezdano ljeto. Jel biste vi rekli da je Karlovac i sam po sebi muzej na otvorenom? Pa sad, u Karlovcu ima vrijednih primjeraka spomeničkog graditeljstva i mislim da uz veliku i dobru promociju toga u svakom slučaju možemo i tako reći. Mi smo došli do samog kraja. Imate nešto za kraj reći, neku poruku? Dođite u muzej. Pa naravno. Dođite u muzej naravno. Kad god stignete, jel? Dođite u muzej, evo, posjetite nas na jednoj od naših lokacija ili barem svratite u naše suvenirnice pa kupite neku uspomenu ili poklon za prijatelja. To je svakako dobar savjet, uvijek kao nekakav rođendanski poklon dobro dođe, no nisam vas pitala još u okviru zvjezdanog ljeta, imate li koji dan recimo otvorenih vrata pa je besplatni ulaz u neki od muzeja? Ne, to nismo planirali, mi smo imali sad besplatni ulaz za Dan državnosti u Muzej Domovinskog rata i ono što nam slijedi bit će besplatni ulaz za Oluju. Ok, evo, mi smo došli do samoga kraja, dođite, posjetite muzej kad god, ne mora biti u okviru zvjezdanog ljeta, ali znamo već da nam je to jako draga manifestacija u kojoj gotovo 3 tjedna slavimo rođendan našeg najljepšeg grada, a to bi bio Karlovac. Hvala vam lijepo na pozornosti i vama hvala na današnjem gostovanju. Hvala i vama.